Veliki pozdrav pčelarskoj raj, dragi moji prijatelji, danas je 16. septembar, ja se nalazim na mom pčelinjaku u Arnoštajnu kod Filaha. Danas želim da vam snimim ove dvije košnice, ovo su LR košnice, želio bih da vam pokažem koliko one imaju legla, kolike su im zimske zalihe hrane. Što se tiče zdravlja ovih ovdje pčela, ovdje ispred na letu, ispred leta možemo vidjeti da nema uginulih pčela, da nemamo puzajućih pčela, što je znak da nemamo invadiranost varovom ovih pčelinjih zajednica ovdje i oboljenja nozemije cerane. U ovo vrijeme je jako rizično prihranjivati pčele i ja sam vidio na ovom letu kod ove DB košnice, ovo je košnica koju sam ja prošli puta snimao, ovdje sam vidio malu borbu pojedinih pčela, vjerovatno tuđica koje žele da uđu u unutrašnjost košnice. Prema tome, sada nije dobro otvarati pčelinje zajednice ili držati ih dugo otvorene prilikom pregleda, pa zato i ja neću nešto mnogo držati ove pčelinje zajednice otvorene. Ukratko ću snimiti. Kod vas ne mora biti ovako stanje, ali ukoliko vršite prihranu, znači tad prihranu vršite kasno u toku dana, znači pred samu večer ili na večer, i dajte i prihranu u toj količini da pčele mogu u toku noći prenijeti tu hranu, da to nije u velikim, Bog zna, količinama, jer može se desiti slučaj, znači, da lako izbije grabež. Hoćemo krenuti sa plodištem ove pčelinje zajednice ovdje prve. Znači, kao što vidite ovdje, ja imam tu jednu termofoliju. Ja tu termofoliju jednostavno držim radi istraživanja. Vi to ne morate koristiti. Ja koristim i pune daske, znači 2 cm koristim, obične PVC folije, tako dalje. Mislim, vi ne morate raditi ono što ja radim, ali kada je u pitanju ulaganje u košnicu, a ne na košnicu, onda tu morate dobro voditi računa. Košnica vam može loše izgledati i ne morate na nju ulagati 50 ili 100 eura, ali zato uložite u košnicu, to će vam biti sigurno refundirano. Evo ovdje vidimo u plodištu ostatke pip tablete koje sam ja dodao prije 7 dana i kao što sam vam i prije napominjao, ja sam isto primijetio da kod jačih pčelinjih zajednica pčele potroši prije ovu pip tabletu i ne može ona biti ni neki 10 dana, a kamoli mjesec dana. Ukoliko vam se pokaže da nemate opale varoje, a ja sam ovdje vidio, prije sam očistio ovu ovdje fioku i vidio sam da nemam ovdje samo par opalih varoja, to znači da ova pčelinja zajednica nije invadirana ili ima toliko poklopljenog legla da je sva varoa u poklopljenom leglu, tako da ona jednostavno ne pada, ne vidimo tu opalu varovu, ali kažem vam, ukoliko ne imate opale varoje, nemojte odmah dodavati drugu pip tabletu, nego sačekajte, ukoliko imate dosta poklopljenog legla, da vam se te pčele ispile za nekih 10-15 dana, pa onda dodajte ponovo jednu pip pogaču ili uradite tretman nekim drugim antivaroznim sredstvom. Ovdje vidimo postavke u ovome ovdje plodištu. Ovdje imamo 9 okvira i ja ovu maticu ovdje koristim za rodonačelnicu. Znači, ovo mi je rodonačelna zajednica. Šta više, ja sam formirao sa ovom maticom novu zajednicu. Ovo nije prošlogodišnja zajednica. Na ovom mjestu ovdje gdje je ova košnica bila, ja sam tu imao jednu 12-ramnu modifikovanu LR košnicu, pa sam je izmjestio. A ovdje sam, znači, dobio ovu pčelinju zajednicu na način da sam pokupio izletnice od te 12-ramne košnice i da sam postavio maticu u ovu ovdje zajednicu, to jeste u ovo ovdje plodište, i ova zajednica je bila bez medišta do kraja jula. U julu sam, krajem jula sam joj dodao medište i kao što vidite ovdje ima jedna termodaska koja je ostala tu, ona je jednostavno, hajmo reći, tako ostala prije, i ova sada košnica, to jeste ovo sada plodište, ima 9 okvira, pa ću ja odmah krenuti ovdje od ove termodaske da vidimo koliko ovdje imamo zaista legla u ovome plodištu.
Evo na prvom okviru, znači do ove poklopne daske, vidimo kako imamo legla i to je onaj dokaz kako pčele, to jest kako matice zaliježu odmah do termodaske, znači one ne bježe od hladnih zidova, košnice kao unutrašnjosti. Evo pogledajte, znači ovdje imamo još uvijek dosta poklopljenog legla, ovdje vidimo evo jednu pčelu koja želi da se ispili, vjerovatno ih ima još, tu imamo još i perge, hrane je malo, ja ne očekujem da imam hrane u plodilištu, hrana bi trebala biti u medilištu. Ovoga okvira se vjerovatno vi sjećate, evo vidite ovdje maticu, prošlogodišnju obilježenu, tu ima dosta jajašca mladih jaja zaleženih, evo možete vidjeti ovdje, ja ću pokušati to zoomirati malo, evo pogledajte, znači ovaj okvir koji sam bio predvidio da ga izbacim iz upotrebe, vi znate kako se manje ga koristi, oni tamo koji mene redovito prate su to zapratili. Evo vidimo, znači na ovom ovdje drugom okviru imamo u kompletnom stanju, znači leglo otvoreno i poklopljeno. Ovo je sad treći okvir i ovdje je jako interesantno, pogledajte, pčele su unijele, ovdje ima dosta nektara, vjerovatno su se pčele ispilile ovdje i pčele su onda unijele, znači na brzinu neki nektar, čak bi ovdje moglo biti i bršljana, čak i medljike, možda, nemam pojma, znači nešto su unijele i ovdje je faktički došlo do blokade matice. Ovaj treći okvir, znači na njemu nemamo legla. Sada ćemo uraditi malu rokadu, ovaj okvir na kome nema legla, a na kome ima nektara, pomjerit ćemo ga ovamo do zida košnice. S obzirom da je sada ovaj okvir na kome ima, znači, leglo, ovaj do zida košnice, on ne bi trebao da bude tu, nego bi trebao da bude na poziciji broj 2. Evo, znači, ovaj okvir koji je bio treći ovdje, sada smo ga pomjerili do zida, na njim imamo malo meda, pa ćemo sada ići dalje. Ovdje imamo i legla i hrane sa strane, evo vidite nektar unešen sa strane. Ovdje u sredini je pretežno poklopljeno leglo, imamo nešto na rubovima i otvorenog legla sa jedne strane i sa druge isto tako ovdje imamo dobre zalihe i perge, evo kao što vidite ovdje, tu imamo larvi i tako dalje. Ovo je jedan od centralnih okvira i meni je bitno da mi pčele u ovome donjem nastavku, sada u ovome vremenu, znači ne stvaraju medne kape, nego da svu hranu podižu u medilište u gornji nastavak. Evo, ovo je jedan od centralnih okvira i ovdje vidimo dosta legla, znači poklopljenog, otvorenog. Sa strane iza vidimo nektar, naprijed nešto manje kaletu, ali ovdje vidimo isto dosta perge. Znači, na svakom dosadašnjem okviru ima ovdje perge. S obzirom da ja ovdje imam zlatošip, on je jako dobar, on i kada ne medi da jednu količinu perge, cvjetnog praha, što je jako bitno za razvoj pčelinjih zajednica, to je pčelinji hljeb. Od toga zavisi kakve ćemo imati zimske pčele. Ukoliko imamo zaista, znači, velike količine zaliha perge, tada ćemo imati i dobre zimske pčele. Ovo je sada četvrti okvir od zida košnice i ovdje imamo dosta poklopljenog legla. Ponovo imamo perge, pogledajte ovdje, ajmo reći, jednu trećinu možda čak na ovoj strani. S ove strane isto poklopljeno leglo. Poklopci, znači, nemaju rupica na sebi. Evo, pogledajte, nema mnogo otvorenog legla, što znači da se pčele lagano pripremaju za zimovanje. I možete ovdje vidjeti ove krupne pčele. Ovdje su pčele jednostavno krupni. Evo, pogledajte, ovo su debele masne pčele za zimu. Ovo je, znači, sada, pogledajte, treći okvir od zida košnice. Tu imamo i legla, i nektara, i veliku količinu perge. Evo, vidimo tu na jednoj strani i na drugoj strani. Također, ne imamo ovdje nešto perge, ali ovdje imamo dosta otvorenog legla. Evo, pogledajte. Tu je malo nektara iza. Ovdje, evo, vidi se larvice, otvoreno leglo. Ovaj ovdje okvir je pod pergom. Evo, pogledajte. Imamo tu malu mednu kapu. Iza imamo nektara, kao što vidite.
ili možda Medljike. Sa ove ovdje strane imamo Jajašca. Ona se sada ne vide, Bog zna, možda sa kamerom. Evo, pokušat ću to snimiti. Znači, i na ovome predzadnjem okviru imamo nešto malo Jajašca, to jeste otvorenog legla. Zadnji deveti okvir je gotovo prazan. Malo imamo na njemu, znači, perge i nektara. Sa ove strane do zida košnice je potpuno prazna. Evo, sada ćemo napraviti kratak rezime. Znači, na ovim ovdje okvirima, to jeste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 okvira, imamo legla. Nije to nešto mnogo legla, ali ga ima. Znači, tu imamo i perge. Nemamo mednih kapa, što je jako bitno. Ukoliko bi bile medne kape u plodištu dole formirane, znači, tada bi trebalo ove centralne okvire podići u gornji nastavak kako bi, znači, matica i kako bi pčele zauzele gornji nastavak. U tom slučaju, to jest u sadašnjem slučaju, trebalo bi prevješati, znači, dva okvira, centralna dva okvira u medište, u centralni dio gornjeg nastavka, kako bi, znači, otvoreno leglo privuklo maticu, kako bi matica prešla u gornji nastavak, a višak okvira koji se nalaze ovdje u ovom nastavku, koji su medišni, njih bi trebalo dodati na krajeve. Ne treba ih dodavati u sredinu, nego ih treba dodati na krajeve. Znači, da još uvijek matica može dole silaziti u potrebi ili zalijegati, a da ovi krajnji okviri, ukoliko da bi nam mogli služiti kao zaliha, ukoliko bi se pčele, ne daj Bože, nekim slučajem uzimile i ostale u donjem nastavku. Sada ćemo pogledati, znači, medište. Ovo je sada, znači, medište ove košnice i ovdje imamo 9 okvira, s tim da ovdje imamo, znači, jednu isto pregradnu dasku, isto kao što smo imali dole, znači, u ovome plodištu. Sada ćemo pogledati sa ove strane koliko ovdje imamo hrane otprilike. Gledajući ovako, ovdje se vidi da ove ulice nisu pune pčela i što je sasvim logično, sada se pčele nalaze i na paši, dosta ih ima, pčele su jako aktivne. Osim toga, one su i dole više u plodištu, ali evo, bez obzira, pogledat ćemo, znači, kako nam je ovo medište. Ovo je ovdje krajnji okvir do termodaske i na njemu malo vidimo nektara otvorene hrane. Na okviru do njega ovdje vidimo i poklopljene hrane, ovdje sa jedne strane, sa druge je više otvorena, znači ovamo ka centru. Znači, pčele nisu uspjele ovo poklopiti, one će to vjerovatno uraditi, fermentirati i poklopiti. Ovo je sada treći okvir, znači ovo su tamni okvir. Ja sam ovdje prije nedjelju dana postavio jedan taman okvir u sredinu, kako bi taj okvir simulirao izlazeće leglo i kako bi povukao maticu u slučaju da matica ne uziđe ili da ne obuhvati ovaj gornji nastavak. Znači, da jednostavno izvršim simulaciju izlazećeg legla. Ovo je taj pomenuti okvir. Vidimo u njemu nektar sa jedne i sa druge strane. Vidimo da to pčele još nisu odradile, nisu poklopile. Ovo je dosta crn okvir. Normalno sam ga trebao izvaditi, ali evo, ostavio sam ga još ove godine da ga ispitam malo, da vidim kako će pčele reagirati i kako će, da li će prelaziti, da li će obuhvatiti ovaj nastavak. Ovo je okvir do njega, isto pun okvir. Evo, pogledajte, znači, pun okvir nektara, ali nije poklopljen i to je dobro. Ovdje će pčele otprilike možda poklopiti polovinu ovoga okvira, donje će ćelije ostati prazne, ove donje do donje letvice, i onda će pčele obuhvatiti taj gornji nastavak bez prevješavanja. Bar ja tako mislim, opet ćemo vidjeti. Ovo je sada sljedeći, znači, okvir. Evo, pogledajte ga malo iz daljine, ovako, on dole pri dnu ima otvorenog meda, gore je poklopljen med u većem broju, u većoj količini, evo, i sa ove ovdje strane. Samo da napomenem, s obzirom da ovdje u plodištu imamo otvorene hrane, pčele će još tu hranu podizati u ovo medište gore.
one je neće dole ostaviti u plodištu. U ovom slučaju, ukoliko matica bude izrazila želju da dalje zaliježi. Ovo je sada, znači, sljedeći okvir. Ovdje vidimo u velikom poklopljenu hranu sa jedne i sa druge strane, što je sasvim ok. Ovo je sada predzadnji okvir i na njemu imamo dole otvorene hrane. Sa ove strane do onoga zadnjeg okvira je potpuno otvorena hrana. Na onom zadnjem okviru ondje ne vidim nešto da ima hrane, vjerovatno nešto otvorene. Ja ću, znači, ovu pčelinju zajednicu ostaviti ovakvu ko što jest, neću joj ništa prihranjivati, neću joj ništa dodavati hrane. Još ću ovdje, znači, samo staviti ovu termodasku da je u pravcu sa onom dole termodaskom, znači, u plodištu. I sa tim ja bi završio ovo snimanje, da ne snimam dalje, bojim se grabeži. Znači, da ukratko obnovimo gradivo. Ja ovdje nisam vršio nikakvo prevješavanje zasad legla i ne želim to još da radim. Ostavit ću ovako stanje kao što jest. Smatram da će pčele još iz plodišta podići hrane i popuniti ovo medište ili ovaj medišni prostor gore što je ima u ovim okvirima ovdje. Znači da će sa tim obezbijediti sebi dovoljno hrane. U plodištu neće imati mednih kapa, tako da se neće dole zadržati. One će obuhvatiti jednim dijelom gornji taj nastavak i one će sa tim, bar ja to tako računam, znači bez ikakvih problema prijeći u ovo gornje medište ili ovaj gornji nastavak. Evo vidimo ovdje kako pčele malo su uznemirene, vjerovatno ima tuđice. Ja snimam pa to malo nešto duže traje, zbog toga ja ću završiti sa ovim mojim videom. Ja želim sve da vas srdačno pozdravim i da se vidimo nekom drugom prilikom ako Bog da. Hvala vam i prijatno.